Gdje Vinci i ostalo? Da, ima i njih. Jer kad se kolaž dijeli, onda se svi ravnomjerno treba dijeli. Pa neki uzmu malo više, neki manje. Kak ti je to u životu? Jaško je sin. Gdje je tata Jaško? Drago nam je što smo se okupili u ovolikom broju da bi svjedočili postavljanju kamena temeljca za područnu školu u Čeralijama.
reći da su djeca zalog naše budućnosti i stoga bih iskoristio ovu priliku i zahvalio se svima koji su pomogli da se ovaj projekt ostvari, a to su prije svega naš saborski zastupnik, župan i načelnik. Izgradnju ovog objekta djeca i učitelji mjesta Čaralija dobit će izvanredne uvjete za rad, za odgoj i za obrazovanje. Kao što znate, škola će imati informatičku učionicu i to će omogućiti pristup najmlađim naraštajima novim informacijsko-komunikacijskim tehnologijama. Stoga neka ova škola bude zalog za budućnost nas, ali i poglavito mladih naraštaja. S velikom radošću danas stojim pred vas ovdje, svjedočeći zajedno ovom činu polaganja kamena temeljca za našu novu osnovnu školu. Reći ću da je ovo slijed nekih aktivnosti nas u općini, našoj županijskom vodstvu, ulaganja u ono čime se mi ovdje i u Čeralijama, i u Bokanama, i u Voćinu, i svim našim mjestima dičimo, a to je mladost. Upravo sve ove godine najviše ulažemo u mladost. A kako ćemo najbolje uložiti u mladost, nego omogućiti im uvjete da stječu znanja, da stječu vještine kojima će lakše hoditi kroz život, a samim i time pomagati i našu lokalnu sredinu i njezin napredak. Nakon prošlogodišnjeg Božića koji, iako je bio lijep, drugi dan Božića je nažalost bio ružan, pogotovo za mještane naselja Čeralije, izgorjela je vaša i naša škola. Djeca su ostala bez drugog krova nad glavom, osim onog obiteljskog, to je definitivno i škola. Što smo zajedno i općina Voćin, znači i gospodin načelnik, gospodin Filić i gospodin Đakić i ja osobno, što smo uspjeli zajedničkim snagama, smo očini snage i volje, ali i financijskih sredstava da osiguramo novce za izgradnju nove škole i što smo danas prisutni ovdje na polaganju kamena temeljca za novu školu. To je razlog sreće i veselja, a razlog tuge ili ljutnje je to što nažalost za ovu školu u mjestu Čeralije, koje je definitivno i samo mjesto, ali i svi vi propatili puno više nego neka druga mjesta u Republici Hrvatskoj, Vlada Republike Hrvatske, resorno ministarstvo za ovu školu nije dalo, niti će dati, niti jednu jedinu kunu. To je žalosno, mi nismo bogata županija, mi nismo Zagreb, općina Voćin je jedna od siromašnijih općina, ne samo u našoj županiji, nego u Republici Hrvatskoj, i morali smo se sami snovčati i nije nam bilo lagano. Ova škola košta sa opremom oko 3 milijuna kuna, da iznađemo sredstva da isfinanciramo ono što je zasigurno naselju Čeralije i općini Voćin potrebno, a to je nova škola. Sada bih vas zamolila da poslušate dvoje učenika nekadašnje škole koja je izgorjela, da čujete što vam oni imaju za reći. Bivša škola Čeralija. Trebao je biti miran i blagoslovljen dan u krugu svojih obitelji, ali dana 25.12.2011. zadesila nas je tragedija. U kasno predveće zapaljena je škola, dok sam došao do škole, vatra je već progutala. Hrabri vatrogasci borili su se sa plamenom nekoliko metara u visinu. U našem selu zavadala je tuga i žalost. Najteže je bilo za đake koji su pohađali tu školu. Njih 80 ostalo je bez svojih đačkih klupa i svega što ih je vezalo za to. I našim učiteljima koji su ostavili dio svog života i napornog rada. Puno hvala učiteljima na strpljenju i razumijevanju što svaki dan putuju s našim 80 učenika u našu školu u Voćinu. Ovom prilikom bi se htjeli zahvaliti našem županu Tomislavu Tolušiću, ravnateljom Vladi Majhenu na novoj, većoj i suvremenijoj školi. Puno vam hvala od srca. 25.12.2011. godine, na dan Božića, zapaljena je škola područna škola Čeralije. Cijelo je selo bilo jako žalosno zbog tog događaja. Osobito 80 đaka koja su pohađala tu školu. Učitelji koji su pola svoje karijere i napornog rada ostavili u toj školi, a odjednom sav taj napor i rad odao u propast. Zbog te katastrofe oko 80 upornih učenika mora svaki dan putovati do Voćina. Žalosna djeca tamo su našla nove prijatelje i priviknuli se na novu školu. Zahvaljujući Virovitičko-podravskoj županiji, našem dragom županu Tomislavu Tolušiću i ravnatelju Vladi Majhenu,
dobit ćemo novu školu. Hvala vam. Mi kao odgovorni i dalje ćemo kroz skroman županijski proračun, kroz općinske i gradske proračune graditi i raditi na dobrobit naših građana, ulagati u školstvo i napredak, u znanje onih najmlađih koji su potrebiti da dalje stasaju i rade za dobrobit naše domovine Hrvatske. Vjerujemo da izvođači radova će završiti ovaj projekt do naredne školske, početka školske godine, da ćete svi sretni i zadovoljni pohađati u školu i da će među vama biti oni koji će dalje voditi i skrbiti, obećavati i izvršavati svoje obećanja svojim građanima. Vjerujemo da će izvođači radova i po koje radno mjesto naći i za vaše mještane kako bi i oni bili sretni i zadovoljni, kako bi ovim teškim trenucima socijalne krize omogućili koju kunu i za njihov dom i za njihov život. Stoga neka ovaj projekt bude hvale vrijedan županije Virovitičko-podravske i njezinih odgovornih ljudi koji su na čelu sa županom odlučili i uz našu političku potporu da se ovo gradi iz županijskog proračuna. A mi ćemo i dalje govoriti i usmjeravati, prozivati i zvati da se odriješi i državna kesa, iako vidimo da i ovaj puta 600 milijuna kuna je manje za obrazovanje i za ministarstvo koje vodi gospodin Jovanović, koji se nije ni riječi odazvao da bi ovom projektu pomogao. Kud plaćamo još i radimo? Ja ću samo skidati na kraju, samo bilo padati. Evo. Samo, ajde ti baci unutra ovu. Ajde Lipa, ti baci u beton. Bravo. Da. Bravo, bravo. Bravo. Bravo, ajde. Ne radite slobodno, baš jedno, ajde. Baš se naviko. Ajde, ajde, ajde. Da te ne pogazi. Hoće još ko? Ništa još. Ajde, prešao. Opa. Podaj da dijelo što ga započinjemo bude korisno za ovaj život, te po tvojoj dobroti pridonosi širenju Kristova kraljevstva. Po Kristu, gospodinu našemu. Gospodin s vama. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Idite u miru. Dobro.